Poštovane predsjednice, poštovana županice, poštovana saborska zastupnica, poštovani mještani iz grada, djeca vrtića, osnovne škole, njihovi nastavnici i roditelji. S njima želim vam ugodne trenutke sa ovom momentu, sa našom najdražom gošćom koju uopće možemo imati. Da nešto posebno sada pričamo o našim goranskim problemima, predsjednica to sve sigurno jako dobro pozna i ne bi bilo dobro sve ponavljati. Ali mi govorimo isto tako da nekoga molimo, mi samo želimo da nastavite u jednake odnose kao i sve žitelje ove države. Znači ovdje su skuplji životi, ovdje se teže radi, ovdje su sasvim nešto drugo nego u Opatiji, u Osijeku i tako dalje. Sutra je 39 snijega i evo što niste došli sutra, da vidite kako je to sa 39 snijega. Hvala lijepa, nisam govorila molbi. Još u Berencama, pa evo dobar dan svima, drage cure i dečki, drage mještanke i mještani iz grada. Hvala vam lijepa prije svega na srdačnom dočeku, iznimno mi je drago da možemo provesti malo vremena ovdje zajedno, koliko god ono kratko bilo, jer kroz ovih nekoliko dana koliko sam u Gorskom Kotaru nastavim vidjeti što više mjesta, što više općina, što više ljudi i ovako u ovim susretima ipak uspijemo jedni drugima dotaknuti ruku, malo porazgovarati i čuti kakav je život u mjestima Gorskog Kotara. Kroz grad sam ja jako često prolazila dok sam bila studentica i putovala autobusom od Zagreba do Rijeke i obratno, dakle kod svojih doma na Grobnik. I nažalost, Gorski Kotar nam se sve više svodi upravo na to, na jednu prometnu poveznicu, jedno tranzitno područje između Zagreba, između središnjeg dijela Hrvatske i Jadranskog mora. Moramo apsolutno zaustaviti taj proces, dakle moramo zaustaviti odlazak ljudi s ovih područja, moramo osigurati uvjete života za ovu našu prekrasnu mladost ovdje, da ostanu ovdje, da studiraju negdje drugdje, da možda i rade negdje drugdje, ali da se vraćaju u prelijepi Skrad i u prelijepi Gorski Kotar. Zato, naravno, ne treba samo posao i stan, zato je potrebno učiniti puno više od razvoja prometne infrastrukture do mnogih drugih sadržaja života i naravno uz onu temeljnu pretpostavku da jednakomjerni razvoj Hrvatske, snažna kohezijska politika koja će uvjetovati da život ovdje ne bude samo skup, nego da bude i iznimno kvalitetan i koja će prilike na istu razinu razvoja staviti sve dijelove Hrvatske. To mora biti jedna od okosnica naše državne politike, naše strategije razvoja, jer to je i temeljna pretpostavka za rješavanje demografskog pitanja, demografskih problema s kojima se suočava Hrvatska, a koji su zapravo naš temeljni problem, to je starenje našeg stanovništva
i gubitak naše mladosti koja odlazi u neke druge krajeve, u neke druge države i u njih ulaže ne samo svoje radno iskustvo i školovanje koje su stekli u Hrvatskoj, već i sam svoj život, svoje obitelji, svoju djecu i uopće gospodarski i svaki drugi rast. Znam otprilike s kojim se problemima susrećete ovdje, vjerujem da su isti kao i u drugim mjestima u Gorskom Kotaru u kojima slušamo već nekoliko dana i dalje ćemo dolaziti i vraćati se u Gorski Kotar, ali evo moram reći da ima i pozitivnih priča, da ima projekata kako na lokalnim razinama, po općinama i raznim mjestima u Gorskom Kotaru, tako i privatne inicijative, privatnih projekata koji trebaju otvoriti nova radna mjesta i pružiti novu razvojnu perspektivu i ostanak u ovim područjima. Ja se veselim doći ponovno u Skrat kad bude 30 cm snijega. Moram biti iskrena. I reći, a stvarno, evo, kad sam u ponedjeljak navečer došla u Delnice, nadala sam se da će pasti snijeg, da će Gorski Kotar zabijeliti, ne samo zato što je čarobno lijep tada, nego zato što bismo tada doista osjetili one stvarno istinske probleme s kojima se susrećete u zimskim mjesecima. Ali pokušajte uživati u tom snijegu, no ja ću doći, znači, sljedeći put kad bude snijega i pomoći ću vam čistiti onda snijeg. Želim puno uspjeha, svako dobro i drage dječice, puno učite, puno čitajte i s puno rada i truda i sa željom možete postići sve što želite. Hvala vam.